Nekih stvari mogli smo se uvjeriti danas u Tavankutu, selu u općini Subotica, nastanjenim pretežito hrvatskim stanovništvom. Nakon nekoliko neuspjelih pokušaja, danas je održana osnivačka skupština Hrvatskog kulturno-prosvjetnog društva Matija Gubec. Bilo je dvojbe, ozbiljnih političkih razgovora pa i polemika da li društvu dati ime Hrvatsko kulturno-prosvjetno društvo ili kulturno-umjetničko društvo. Da su neka druga vremena, vjerujemo da polemiziranja pa i politiziranja ne bi bilo. Međutim, kada u Vojvodini samo i napomenete Hrvate i naziv hrvatski, pa makar se radilo o selu u kome su jedino policajci druge narodnosti, onda može biti i problema oko naziva društva koje njeguje tradiciju i običaje stanovništva bunjevačkih Hrvata koji ovdje žive više od 300 godina. Osnovano 1946. godine, seosko društvo nosilo je naziv Hrvatsko kulturno-prosvjetno društvo Matija Gubec Tavankut. Od 1956. godine iz nepoznatih razloga promijenilo je naziv u KUD Matija Gubec. Danas je sa 67 glasova za i 15 protiv samo vraćen raniji povijesni naziv društva. I to je politika, zar ne? Ljubite se kao da ste braća. Volim i vas, draga braćo Srbi. Volim ja i braću Crnogorce, pa Mađare, a i Makedonce. Ali najviše volim, neka znate, moje drage Bunjevce Hrvate. Ovim stihovima Magde Stipić, hrvatskog narodnog pjesnika, počela je osnivačka skupština KUD-a Matija Gubec u selu Tavankut u općini Subotica. Nakon dosta nesporazuma, polemika, prijetnji i odgađanja, mještani Tavankuta uspjeli su vratiti stari naziv društva, Hrvatsko kulturno-prosvjetno društvo Matija Gubec. Bilo je drugačijih mišljenja. Trogodišnja informativna blokada u kojoj žive Hrvati Bunjevci unijela je strah, nesigurnost, pa i bojazan društvo nazvati Hrvatsko. A radi se o selu u kome je 98% stanovništva hrvatskog bunjevačkog porijekla. Da, okreneš da te zavrneš. Ne, već malo bocka se ostaje. Ja sam gledao baš kad se čitala Petrovica 2, kad je mogu gledati. Ne, uznanika. Da, ne, to je katastrofa. A što dičem? Ja nisam kaj šta me boli. Bolesna sam. Nije bolesno, ono baš to bolesno. Sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako je na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakodnevni daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne daj nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Marijo, milosti i puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena i žena žena, i blagodat svoj. Isus, sveta Marija, Božja, moli za nas griješne, sada i na smrt naša. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaš na početku, tako i sada i uvijek. Ruševina.
Tu sam među vama. Cio, čio. Dvorac sam od kamena stanca klesan. Kule moje među oblacima, rubin, biser, u školjkama mašte, ritma, ritma. Vidite me! Zašto onda nikog od vas ne zanima kakva blaga dvorac ima? Pitat ćete možda onda kada budem ruševina. Čiji li je bio? Kako li je blago krio onaj dvorac? Tamo gore, povrh gore, sada ruševina, od kamena stanca klesan, sa kulama među oblacima. Predložio bi, ako se slažete, da pročitam jedno pridivno pismo, koje je napisano na ovoj otvorenoj knjigi na trubu, Epitaf za pjesnika. Ko mrav među mravima, sam, samomak među ljudima. Sred ljudi oka zdravih, što vidjet me nisu znali. Sred ljudi zdrava sluha, za pjesme gluha uha. Moma ja ljubljak svijet ko pčele što ljube cvijet. Sav ljubav za nje. Ja ne ljubim. O, čujte, namjernici, zovte humke u ravnici. Pogledajte ovaj grob, tu počiva jasama grob. Šta sam htio kazati?